nalazim se, evo, 5 km od centra, nikad više ovaj današnji trening, me prvišnji brzo hoda, ali 8 km, ovaj, nepunih, evo, dvije do Nikšića, mogu da kajem na posljednji sat i po vremena skresnja za Nikšić, Trebinje, ovaj, normalno skretnuo sam ka Nikšiću, ovaj, razvaljivamo vjetar u prsa, evo, sad mi vjetar u leđa, sad će da bude, laganica. Evo, je fenomenalno ova prva, prva polovina treninga, jel, fenomenalno ljudi dan. Evo, nije bilo vjetra do svjetnja, do svjetnja Trebinje Nikšić, tu počne vjetar, ali sad mi leđe, ne znam ako mi bude okrenuo vjetar, boga mi, nema, sve ćemo to odvoziti. Ovamo kad mi bi vjetra pusta samo velika šajba i malo smanji teren, malo za snagu. Fenomenalno ljudi dan, ovo je fantazija, žute moje ljudi. Evo, kažem, ovdje tu 12 stepeni, malo je toplije nego inače ovaj, ali ne može se bez windstopera, bez windstopera, nemam ništa ispod, samo tri, onaj, trik majicu, džilet, ovaj, base layer, probija ljudi, znate kako duva, da nisam punio windstoper, idemo, penjemo dalje.